ili gdje sam kriva. Uglavnom, sad tako je puno, puno bolje nego što je. Zakon koji je danas usvojen na zastupničkom domu i koji se još mora usvojiti u Domu naroda, puno bolje od postojećeg zakona o obveznim osiguranjima, više štiti osiguranike i na određeni način uvodi pojam liberalizacije na tržištu osiguranja u federaciji i istovremeno su to aktivnosti koje su harmonizirane sa Republikom Srpskom i aktivnosti koje su harmonizirane sa okruženjem. U ovom zakonu, znači ta postepena liberalizacija, znači prve tri godine, agencija će određivati premiju osiguranja, sljedeće tri godine to će zajednički raditi osiguravajuća društva i agencija i nakon toga je potpuna liberalizacija i to je period gdje se trebaju svi, ja bih rekla, na određeni način spremiti za te procese. Danas je bilo pitanje u parlamentu, treba li federaciju otvoriti slobodnom tržištu u sferi osiguranja. Ja moram reći da smo mi mala ekonomija, da jednostavno mi nemamo mogućnosti zaštititi prije svega osiguranike kad bi uveli potpunu liberalizaciju odjednom, jer pitanje lojalne nelojalne konkurencije, pitanje analiza i pitanje nadzora, mi naprosto nismo spremni na tako naprečac za te procese. Također su skraćene rokove, odnosno strogo definirani na koji način se ponašaju i osiguranici i osiguravajuća društva u obeštećenjima u okviru nesreća. I ono što je posebno za naglasiti, do sada smo mi uvijek, kad bi imali potraživanja prema osiguravajućem društvu, nismo to radili kod osiguravajućih društva gdje plaćamo premiju, gdje smo potpisali ugovor, nego su to od osiguravajućih društava, recimo onih koji su krivi u tim nesretnim slučajima. U ovom zakonu je to predviđeno da se ja kao oštećena strana obraćam svom osiguravajućem društvu i sve dalje su aktivni između osiguravajućih društva.